Najbolje što možemo učiniti za sebe i za druge je da se cijepimo, jer to je najmoćnije oružje koje imamo ovog trenutka. Slično razmišljaju i ovi građani koji su jučer na cijepnom punktu COVID ambulante došli po svoju dozu cijepiva protiv koronavirusa. Prije 6 mjeseci sam se drugi put cijepila i sad sam odlučila da budem onako 100% sigurna i da idem na treće cijepljenje. 90-godišnji Eljub također nije 2 puta razmišljao, došao je po svoju 3. dozu jer kaže želi biti maksimalno zaštićen. Evo, pritisnite tu samo si, evo tako. Kako ste se čuvali od korone svih ovih mjeseci? Evo, stalno maska, cijepljenje i to. Izvolite, evo, sad ćete nekako mirnije spavati. Jer... Sve. Sutra se cijepim protiv gripe. Hvala. Nešto veći interes za cijepljenje nego je bio proteklih tjedana vlada i u Brodsko-posavskoj županiji. A među onima koji su se došli cijepiti prvi puta su i oni koji su već preboljeli koronu i to sa vrlo blagim simptomima. Među njima je i Daniel. Zašto prva doza? Mnogi, evo, mlađi se ne žele cijepiti. Koji je tvoj razlog zašto da? Pa čisto da ne budem u kavezu, da možemo putovati, pogotovo mi mladi, ići sigurno na posao i to je to. Cijepljenje zbog sebe, no i drugih. Prvenstveno radi svojih bližnjih i to je to. Nama mladima, ajmo reći, neće biti ništa, ali njima hoće. Po prvu dozu došao je i Ilija. Svi smo mi, vjerujem, zabrinuti zbog svega toga. Ipak su to puno veće brojke nego što su bile. Ružno zvuči. Aha. Na nivou države, a i cijeli svijet i tako. Pa primjetan je povećan interes za cijepljenje na području Brodsko-posavske županije. Recimo prošli tjedan, tijekom cijelog tjedna je aplicirano preko 1800 doza. Kad uspoređujemo s tjednima prije, otprilike za 1/3 je taj interes veći. Evo i današnje brojke govore da je odaziv na cijepljenje pojačan. To vidimo iz dva razloga. Jedan je taj što je povećan broj onih koji su se javili na punktu u Novoj Gradišci, a drugi što su liječnici obiteljske medicine počeli uzimati ponovno cjepivo i cijepiti svoje pacijente, pa se nadam da će i ova uputa od strane ministra zdravstva dovesti do još većeg broja cijepljenih, pogotovo onih starijih, najvulnerabilnijih. Ipak, Brodsko-posavska županija, kao i cijela Hrvatska, i dalje ispod europskog prosjeka po postotku cijepljenog odraslog stanovništva. Među stanovnicima koji su stariji od 18 godina, mi smo na brojci negdje 56% sa prvom dozom, odnosno negdje 53% sa drugom dozom. Dakle, za njih je cijepljenje završeno. Te brojke su još uvijek daleko od onoga što bi mi htjeli. Nadamo se da će se taj trend promijeniti i da će, kako vrijeme bude odmicalo, da ćemo se približavati onim brojkama koje smo željeli. Jer ako sad stvarno još uvijek treba nekoga uvjeravati nakon toliko bolesnih, toliko preminulih, toliko komplikacija, toliko ljudi na respiratoru, da je potrebno cijepiti se, učinit ćemo to još jednom. U jednom se u ovom trenutku slaže većina. To je dosta nam je svima. Što kaže, čini mi se da nam je život svima stao. Prema podacima Europskog centra za prevenciju i kontrolu bolesti, Europska unija trenutno je na 80,5% cijepljenih građana. Listu trenutno predvodi Irska s gotovo 94% cijepljenih osoba starijih od 18 godina, a među najboljima su i Malta i Španjolska. Iznad europskog prosjeka između ostalih su i nama bliske Italija i Njemačka. Hrvatska je trenutno u društvu 4 zemlje s najnižom stopom procijepljenosti odraslog stanovništva u Europskoj uniji, te smo od kraja listopada na svega 56%.